što se tiče tema i trajanja sastanka, sve ovo što sam rekao je bilo spomenuto na sastanku, mi smo uskoro imali jedan tete-a-tete sastanak, sve su teme poznate i premijer Plenković i mi prvo o njima razgovaramo. Važno je da u tom dijalogu sudjeluje i predsjednik Srbije Vučić, ja sam tako rekao da smo razgovarali više puta, da bi se riješila sva otvorena pitanja između Hrvatske i Srbije je potrebno puno dana, puno sati, puno stručnjaka, puno resora, puno dobre volje da se naprave koraci naprijed. Međutim, ovakvi trenuci koji se događaju u kontekstu i ovako velikog događaja za Hrvate u Srbiji, dakle, postoji 1807 ljudi koji se još uvijek smatraju nestalima u vremenu domovinskog rata. Dio od njih su Hrvati, dio od njih su Srbi. To isto treba kazati. Mi, nažalost, nemamo podatke o mnogome, da imam onda bi vjerojatno sve negdje našli identificirali, su premirili i njihove posmrtne ostatke, kao što se to događa u nizu prethodnih identifikacija koje su u našem mandatu, ne malobrojne, da pače. Potpredsjednik Vlade Medved, a ja vrlo često u kontaktu smo sa obiteljima, poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, osobito nestalih njihovim obiteljima, kako je od, za mnoge od njih prošlo i više od 30 godina od toga da ne znaju gdje su ostaci njihovih najbližih. Ta trajna zadaća ostaje na dnevnom redu hrvatske vlade i bit će dok ne dobijemo podatke i o zadnjih. Jeste li tražili podatke? Mi kontinuirano te podatke tražimo. Predstavnici srpske manjine bili su s nama i u Vukovaru, bili su s nama i u Kninu. Dio su naše vlade već puno 7 godina, funkcioniramo skladno. Podrška koju dajemo predstavnicima srpske manjine i svih drugih manjina u Hrvatskoj je snažna, kontinuirana, strukturirana. Operativni programi za nacionalne manjine dio su integralni dio programa vlade i brojni projekti koji se odnose na manjine u Hrvatskoj se financiraju, podupiru i razvijaju.